Rijeka stigla u Zaprešić na dvoboj sedmog kola Hrvatske Telekom prve lige nakon ispadanja od Olimpijakosa iz Lige prvaka. S obzirom na to da su Riječani već nakon šest kola 4 boda iza vodećeg Dinama, bilo je jasno da momčad Matijaža Keka treba 3 boda iz ovog susreta. Inter je pak dočekao Rijeku sa 8 osvojenih bodova, ali s velikim problemima što se kadra tiče. Samir Toplak je sredinom tjedna ostao bez Filipovića koji je otišao u Lokeren. Mazalović je imao 3 žuta kartona, a zbog ozljeda nije bilo Prenge, Zulima i Ivana Blaževića. Matijaž Kek na drugoj strani nije mogao računati na ozljeđene Slugu i Črnica. Već u 5. minuti Mališ je pokušao lobom iz velike daljine iznenaditi Santinija, no Zaprešića nije spasila greda. Minutu kasnije Rijeka je stigla do vodstva. Ispucanu loptu prskala, Gorgon spušta glavom za Kvržića, koji je dobro povukao, dao za Ebera, a Brazilac je mirno realizirao prvu riječku prigodu za vodstvo. U 12. minuti gužva u kaznenom prostoru Intera, lopta stiže do Gorgona koji čini se dosta mlako, ali precizno tuče u kut. Santini to jedva spriječava. U 23. minuti dobra riječka akcija. Gavranović za Ebera, Santini međutim još jednom na mjestu. Minutu kasnije Maleš ulazi u kazneni prostor, tuče s desne strane, Santini još jednom brani taj njegov pokušaj. U 32. minuti Mišić je imao slobodni udarac sa 17 metara, tukao je u kutu kojem je bio Interov vratar i još jednom je Zaprešićki čovjek među vratnicama uspio zaustaviti Riječane. U 34. minuti međutim nije bilo spasa za Inter. Eber je započeo akciju, uposlio Gavranovića koji je otišao dosta u koso, no uspio vratiti za Brazilca koji mirno pogađa praznu mrežu za 2-0. Inter je u prvi 45 minuta bio bez udarca, a isto tako treba istaknuti da su napravili samo jedan prekršaj. Drugi dio počeo je prigodom Rijeke. U 47. minuti Mišić je pokušao i slobodnog udarca, a Mrmić koji je ušao umjesto Santinija na poluvremenu vadi loptu ispod grede. U 51. minuti Vešović je pokušava iskosa, međutim njegov pokušaj odlazi pored vrata. Inter je svoj prvi udarac prema riječkim vratima imao u 54. minuti i došao do pogotka. Otokjan je ubacio 16 metara, Puljić se oslobodio Punčeca i iz okreta pogodio za 2-1. Samo 2 minute kasnije, u 56. Rijeka povećava opet svoju prednost. Mišić ubacuje iz kuta, Gavranović je najspretniji glavom pogađa za 3:1. U 61. minuti Gavranović je gurnuo u šansu Vešovića, udarac je nogom obranio Mrmić. 2 minute kasnije, u 63. Mišić krade loptu i tuče s 20 metara, no Mrmić je još jednom na mjestu. U 69. minuti Kvržić je ubacio, Gavranović pokušao iz prve iz voleja, međutim išlo je to po sredini vrata, tako da je Mrmić uhvatio loptu. A u 80. minuti Gavranović iz slobodnog udarca pogađa vratnicu, lopta se sretno odbija ravno u ruke vratara Mrmića. U sudačkoj nadoknadi susreta, nakon udarca iz kuta, Zaprešićani su imali još jednu prigodu, međutim Vlatko Blažević nije dobro zahvatio loptu, Rijeka sasvim zasluženo osvojila nova 3 boda i odnijela puni plijen iz Zaprešića.
sada bilo važno samo da dođemo do tih tri boda. Izuzetno je bilo psihički i fizično praženje u zadnje vrijeme. Puno je tih trzavica koje su nepotrebne totalno. Ekipa je svoje odradila, vidi se da smo malo istrošeni i dobro će nam doći ta stanka. A na kraju kraja imali smo još puno tih šanse da bi moglo biti sve skupo uvjerljivije, ali vidite, opet iz jednog šuta dobiješ gol, uđeš možda u neizvjesnu završnicu i slažem se s vama, dobro su odreagirali. Danas moram priznati da sam se osjećao i prije pred utakmicu i sve to kad smo pripremali ovu utakmicu malo jadno, malo žalosno i sve to. Ja se iskreno nadam da će ova obrana prvi put i zadnji put igrati skupa. Mislim, stvarno ovo je teška improvizacija, ovo kad nas je snašlo zadnji tjedan dana, nema veze s ozbiljnim nogometom i ja sam danas presretan s rezultatom. Vjerujte mi da sam presretan s rezultatom jer ovo nema smisla nikakvog.